Mislim da smo sada live. Dobar dan svima. Nadam se da ste svi dobro. Dobrodošli na webinar Svjetski dan borbe protiv alkoholizma. Ovim putem bih još jednom htjela zahvaliti našim predavačima, profesorici Danijeli Štimac-Grbić, profesoru Zoranu Zoričiću, docentici Zrnki Kovačić-Petrović i gospodinu Alenu Dediju, što su se odazvali našem pozivu i što će danas s nama podijeliti svoje veliko znanje i bogato iskustvo. Drago mi je što se u velikom broju prepoznao problem alkoholizma i što ćemo svi zajedno danas obilježiti Svjetski dan borbe protiv alkoholizma. Još samo što se tiče tehničke strane, ukoliko imate pitanja, molim vas postavljajte ih u chat. Na njih će biti odgovoreno tijekom webinara, tako da možete i napisati za kojeg predavača je pitanje da zna predavač i odgovoriti. To je to od mene. Sada prepuštam riječ našim cijenjenim predavačima, profesorici Danijele Štimac-Grbić. Profesorice, izvolite. Hvala vam lijepa, jako mi je drago da sam ovdje s vama. Evo, nadam se da nećemo imati nekakvih problema. Ako mi objasnite kako ovo Dakle, evo sada mislim da sam uspjela. Vidite li svi prezentaciju? Vidimo. Dobro. Evo ga, dakle, svi smo svjesni da je alkohol jako veliki javnozdravstveni problem u Republici Hrvatskoj. Možete vidjeti ovdje podatke o smrtnosti koja je pripisiva alkoholu u Republici Hrvatskoj, a ono što je također poražavajuće jeste da je Hrvatska ukupno 19. po smrtnosti pripisivoj alkoholu u europskoj regiji Svjetske zdravstvene organizacije, znači to je šire od zemalja Europske unije, a još je lošiji podatak da je na 10. mjestu po stopi karcinoma pripisivih alkoholu. Naime, treba znati da je znanstveno dokazano da 7 vrsta karcinoma, jedan od najvažnijih rizičnih čimbenika jest alkohol i to između ostalog i za karcinom dojke, karcinom želuca, gušterače, jetre, debelog crijeva, grkljana i jenjaka. Ako gledamo globalno, alkohol je i globalno veliki problem. Evo vidimo prema nekim pokazateljima Svjetske zdravstvene organizacije oko 6,5 litara po glavi stanovnika se alkohola troši. Treba reći da su zemlje Europske unije po pijenju, odnosno po potrošenim litrama alkohola po glavi stanovnika imaju najveću potrošnju gledajući globalno, a Hrvatska je čak i tu negdje iznad prosjeka zemalja Europske unije. Također, alkohol vezano sa time predstavlja i nekakvo breme kada govorimo o troškovima liječenja bolesti povezanih sa alkoholom, a među alkoholnim pićima koja se najviše troše u Hrvatskoj na prvom mjestu je pivo, zatim slijedi vino te žestoka alkoholna pića. Ono što je također važno istaknuti jeste da je među mentalnim poremećajima, mentalni poremećaji uzrokovani alkoholom su vodeća dijagnoza. Evo kada gledamo stope hospitalizacija u Republici Hrvatskoj, onda vodeće dijagnoze jesu mentalni poremećaj uzrokovani alkoholom unutar skupine mentalnih poremećaja, dakle 18,4% zauzimaju poremećaj uzrokovani alkoholom.
Kada govorimo o duljini liječenja, dakle o broju BO dana u skupini mentalnih poremećaja, onda su poremećaji uzrokovani alkoholom na drugom mjestu, na prvom mjestu je schizofrenija. Evo, gledajući nekakav trend u 25 godina, dakle stope hospitalizacije zbog najčešćih mentalnih poremećaja, ovo ružičasto, to su mentalni poremećaji uzrokovani alkoholom i vidimo da kroz svih tih 25 godina možemo reći da su ovi poremećaji uzrokovani alkoholom na prvome mjestu. Došlo je do lagane stope pada tamo negdje od 2008. godine do 2011. da bi onda opet se osjetio lagani porast i onda opet vrlo blagi trend pada do 2018. Nažalost opet blagi porast 2019. godine, a ono što možemo očekivati da će biti nakon obrade podataka za 2020. godinu, to je vrlo vjerojatno ponovno porast. Kada govorimo o nekakvoj spolnoj distribuciji među osobama koje su hospitalizirane zbog poremećaja uzrokovanih alkoholom, omjer je 5:1 u korist muškaraca. Ako govorimo o dobno specifičnim stopama, onda najčešće su hospitalizirane osobe u dobi od 40. do 60. godine. Dakle, ono što je važno istaknuti, radno aktivna populacija, prema tome alkohol jeste veliki problem i predstavlja veliki problem vezano i za stopu invaliditeta i za apsentizam i za smanjenu produktivnost onih koji bi trebali biti u najproduktivnijoj dobi. Ako pogledamo kako izgledaju navike školske djece, dakle ovo su podaci sa HBSC-a, dakle istraživanje o zdravstvenom ponašanju školske djece, to je veliko međunarodno istraživanje u kojemu sudjeluje i Hrvatska, istraživanje provodi Hrvatski zavod za javno zdravstvo svake 4 godine. I možemo vidjeti da evo Hrvatska po nekakvim podacima o pijenju najmanje jednom tjedno kod djece od 11 godina, čak 8% muških pije alkoholna pića i 4% djevojčica. To se gotovo udvostručuje u dobi od 13 godina i onda u dobi od 15 godina vidimo da čak 1/3 dječaka i 13% djevojčica izjavljuje da pije alkohol najmanje jednom tjedno, što je svakako poražavajuće. Obrađeni su i podaci HBSC-a za 2018. godinu i otprilike su naši rezultati tu negdje, nešto smo se pomaknuli bliže prosjeku ovih zemalja koje sudjeluju u istraživanju, međutim još uvijek vrlo nezadovoljavajuće, vrlo visoko. Također napravljeno je veliko istraživanje uporaba sredstava ovisnosti u općoj populaciji Republike Hrvatske prema metodologiji MCDDA, što je također jedno međunarodno istraživanje. MCDDA jeste Europski centar za praćenje droga i ovisnosti o drogama. Istraživanje se također provodi svake 4 godine, bilo je provedeno 11., 15. i sada 19. u suradnji sa institutom Ivo Pilar. Istraživanje je publicirano, pa svatko tko je zainteresiran može dobiti publikaciju. Ona je u mome pretincu soba 112 Škole narodnog zdravlja Andrija Štampar, pa tko je zainteresiran može je uzeti. Između ostalog, dakle, među sredstvima ovisnosti istraživanje i alkohol. U anketiranju diljem Hrvatske sudjelovali su i studenti medicinskog fakulteta, te se ja ovom prilikom zahvaljujem svim studentima koji su sudjelovali. Evo, možemo vidjeti kada govorimo o životnoj prevalenciji da više od 90% stanovnika Hrvatske jeste konzumiralo alkohol u posljednjih godinu dana negdje. Među starijima 80%, među mlađima
ovima od 15 do 34 godine oko 90% i u posljednjih mjesec dana od 70 do 60%. Životna prevalencija, odnos muškaraca i žena, također nešto više muškaraca naravno pije nego žena, međutim ta razlika nije toliko velika kao kada smo gledali stope hospitalizacija. Dakle, muškarci češće zapravo oboljevaju od alkoholizma kao od bolesti ovisnosti. Kada vidimo koje su to dobne skupine u kojima se najčešće konzumiraju alkoholna pića, evo to je dobna skupina od 25 do 34 godine. Nažalost, ono što i tu možemo primijetiti jako visoko i životna prevalencija i ovo pijenje u zadnjih godinu dana i u mjesec dana u ovoj dobnoj skupini od 15 do 24 godine, dakle mlađi odrasli. Učestalost konzumacije 6 ili više alkoholnih pića za redom, čak 1% populacije pije svakodnevno 6 ili više alkoholnih pića, svega trećina ovih osoba od 15 do 34 godine nikada nije pila alkoholno piće, a evo nikada nije pila više od 6 alkoholnih pića za redom, a evo polovica nešto starijih zapravo građana Hrvatske izjavljuje da nije tako pila, dakle tako intenzivno 6 ili više alkoholnih pića za redom. Ovo istraživanje dakle je prikazalo i trendove od 2011. do 2019. godine i ono što možemo vidjeti, naročito od 2015. do 2019. godine, porast opet zabrinjavajuće kod ovih mlađih odraslih, dakle u dobnoj skupini od 15 do 34 godine, veći nego u ovoj dobnoj skupini od 15 do 64 godine. Svakako nešto o čemu treba razmisliti i za što se trebaju poduzeti značajne i sveobuhvatne intervencije. Koje su to intervencije koje bi se trebale poduzeti? Naime, ako se želimo boriti protiv alkohola ili bilo kojeg drugog sredstva ovisnosti, ono na čemu trebamo djelovati istovremeno jeste na smanjenju dostupnosti, na zapravo smanjenju potražnje i na učinkovitoj nekakvoj zdravstvenoj intervenciji u smislu i ranog otkrivanja rizika i adekvatnog liječenja. Pa kad govorimo o smanjenju dostupnosti, ono što su preporuke svjetske zdravstvene intervencije kao svjetske zdravstvene organizacije kao best buy ili najučinkovitije intervencije uz nekakvu najnižu cijenu jesu prije svega dakle fiskalne mjere, podizanje cijene alkoholnih pića, međutim preporuka je da se to ne radi na način podizanja poreza, već da se određuje cijena, minimalna cijena jedinice alkohola u alkoholnom piću, po jedinici alkohola. Inače, ono što je važno reći kada se poduzimaju te fiskalne mjere, istovremeno, dakle, kada povećavamo cijenu onoga proizvoda, u ovom slučaju alkoholnog pića, kojemu želimo smanjiti potrošnju, istovremeno treba osigurati da bude u većoj mjeri dostupna nekakva adekvatna zamjena. U ovome slučaju bi to svakako bili, recimo ako govorimo o ponudi u kafićima i slično, nekakve limunade, prirodni cijeđeni sokovi i slično, čemu bi se trebalo onda smanjiti cijena, odnosno trebale bi postojati dakle jednako tako nekakve subvencionirajuće fiskalne mjere za ta pića. Nadalje, preporuke su također ograničavanje prodaje alkoholnih pića vremenski i prostorno. Što to znači? Vremenski ograničavanje prodaje iza određenog vremena u određenim prodavnicama, dakle neke evropske zemlje su to ograničile na 22 ili 23 sata prostorno.
To se odnosi, dakle, s jedne strane, recimo u najvećem dijelu europskih zemalja se alkohol uopće ne smije prodavati, recimo na benzinskim pumpama. S druge strane, preporuka je u onim dućanima gdje se alkohol prodaje da on bude skladišten u vitrinama, zaključan, izvan pogleda neposredno nakon što uđete u dućan. Neke zemlje, uglavnom skandinavske zemlje, imaju monopol na izdavanje licenci određenim trgovačkim lancima ili dućanima za prodaju alkoholnih pića, prema tome ne može se baš svugdje kupiti alkoholno piće kao što je to uglavnom slučaj u Hrvatskoj. Nadalje, zabrana prodaje mladima, odnosno određivanje dobne granice za prodaju alkohola. Znate da i mi u Hrvatskoj to imamo, to je 18 godina, vrlo često se i ne provodi kako bi trebalo, međutim, dobar dio evropskih zemalja je uz činjenicu da ima dobnu granicu za punoljetnost 18 godina, podigao dobnu granicu za prodaju alkoholnih pića na 21 godinu uglavnom. Nadalje, zabrana reklamiranja, pogotovo zabrana bilo kakvog povezivanja sportskih događaja sa alkoholnim pićima, što također, nažalost, znamo da u Hrvatskoj nije slučaj. I ono što bi također bilo važno, deklariranje alkoholnih pića u smislu s jedne strane nutritivnog sastava, što vam na alkoholnim pićima ne postoji, postoji samo postotak alkohola u piću, ali ne postoji recimo postotak šećera i slično, a s druge strane označavanje određenih zdravstvenih tvrdnji, kao što je recimo da se alkohol ne smije primjenjivati uopće u trudnoći zbog izazivanja alkoholnog fetalnog sindroma, te da može izazvati, odnosno da predstavlja rizik za određene kronične bolesti, među kojima i određene karcinome. Većina evropskih zemalja također, i vjerujem da to znate, ima označeno da se alkohol ne smije konzumirati u trudnoći. Neke zemlje sada kreću sa inicijativama označavanja i ovih drugih zdravstvenih tvrdnji. Kada govorimo o zdravstvenim intervencijama, ono što je preporuka i što bi se trebalo učiniti, s jedne strane, dakle, vrlo je važno rano prepoznati probleme, to se vrlo lako i učinkovito može riješiti ovim ODIT trijažnim upitnikom koji bi se trebao provoditi na razini primarne zdravstvene zaštite i kojega provode u najvećoj mjeri medicinske sestre unutar timova, recimo obiteljske medicine. I s druge strane, kod onih kojima se prilikom trijaže pokažu nekakvi rizici vezani za pijenje alkohola, poduzima se kratka intervencija. Svjetska zdravstvena izdala je ovaj manual za kratku intervenciju ODIT upitnik na linku koji sam pokazala, a mi smo dobili dopuštenje Svjetske zdravstvene organizacije da upitnik prevedemo, to smo i učinili i bit će tiskan, bit će i objavljen na stranicama Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Ono što nam je namjera, distribuirati ga službama za mentalno zdravlje i prevenciju ovisnosti, koje bi onda o tome trebale informirati i educirati liječnike, odnosno timove primarne zdravstvene zaštite u svojim županijama. I naravno preporuka za sve oblike liječenja kod onih kod kojih kratka intervencija nije dovoljna, odnosno koji su već razvili neki stupanj ovisnosti, od ambulantnog liječenja, bolničkog liječenja i svih onih modela liječenja o kojima vjerujem da će profesor Zoričić više govoriti. Kada se govori o intervencijama za smanjenje potražnje, dakle, uglavnom se odnose na intervencije kod mladih, ali takve intervencije moraju obuhvatiti i čitavu populaciju u smislu i povećanja svijesti o štetnosti alkohola i djelovanje ne samo na mlade, već na cjelokupnu zajednicu, odnosno prije svega obitelj i školu. Intervencije za smanjenje potražnje su, dakle, jačanje socijalnih i emocionalnih kompetencija kroz cjeloživotno socioemocionalno učenje u zajednici i školi. Takve intervencije jačaju socijalno i emocionalno funkcioniranje, poboljšavaju akademski uspjeh te smanjuju rizična ponašanja, uključujući i pušenje i pijenje i rizično spolno ponašanje. To su intervencije koje poboljšavaju komunikacijske vještine, koje povećavaju asertivnost,
mijenja se ovisničko ponašanje konstruktivnim aktivnostima koje pružaju zadovoljstvo, unapređuju se vještine rješavanja problema, te su usmjerene poboljšanju interpersonalnih odnosa, osobito jačanju obiteljskih veza i odnosa unutar obitelji, jer su brojna istraživanja pokazala da je jedan od najvažnijih protektivnih čimbenika za rizično pijenje upravo kvalitetno provedeno vrijeme unutar obitelji, odnosno podrška od strane roditelja i prihvaćanje od strane roditelja. Ko su pružatelji ovih intervencija? Jako je važna vršnjačka podrška, dakle izgradnja kvalitetnih odnosa unutar vršnjačkih skupina i međusobna potpora, nadalje učitelji i stručni suradnici u školama, te ovi programi jačanja socioemocionalnih kompetencija trebaju biti integrirani u školski kurikulum, ne u smislu predavanja u okviru 1 ili 2 sata, već integrirani kroz cjelokupni školski program i izvanškolske aktivnosti. Ono što je preduvjet jeste edukacija učitelja, angažman čitave zajednice, stručna supervizija i intervencije koje se poduzimaju u školskom okruženju. Primjer dobre prakse za primjenu ovakvih intervencija jeste zemlja koja je imala velikih problema sa pijenjem mladih, ali se vrlo uspješno uspjela izboriti sa tim problemima sveobuhvatnim pristupom, univerzalnom intervencijom za smanjenje pijenja kod mladih, gdje su djelovali dakle na sve ove čimbenike i gdje je postojala prije svega snažna politička volja bez koje nema adekvatnih preventivnih intervencija, a zatim i sve ove ostale intervencije o kojima je bilo govora. Pa ono što je država poduzela uz sve ove restriktivne mjere prema prodaji alkohola, regulirala je i vremensko ograničenje večernjih izlazaka za mlade, jasno je postavljena dobna granica uz ograničenje pristupa mjestima gdje se toči alkohol, visoka dobna granica iznad dobne granice punoljetnosti za kupnju alkohola i monopol države na izdavanje licenci za prodaju alkohola određenim dućanima. Na razini općine, grada, intervencije su poduzimane s obzirom na specifičnosti, pa su informirani roditelji o svim regulatornim mjerama koje su poduzete, o štetnosti pijenja, o mogućnostima dakle izlazaka, prodaje, kupovine, ograničenjima koja su donesena. Svuda su postavljeni i informativni leci i magnetići s obavijestima o vremenskim ograničenjima. Poticani su roditelji da se pridržavaju zakona, da prijavljuju kada vide prekršaje, organizirane su zajedničke patrole roditelja i policije u zajednici i ono što je jako važno u cijeloj ovoj priči, što je možda i u najvećoj mjeri doprinijelo smanjenju stope pijenja kod mladih, to je izdavanje kartice za slobodno vrijeme unutar obitelji. Dakle, organiziran je pristup svim sportskim aktivnostima, kulturnim aktivnostima, zabavnim aktivnostima uz obiteljsku karticu. Dakle, ako dođe cijela obitelj ili roditelj sa djetetom, onda su pristupi svim tim sadržajima bili besplatni. Također djelovalo se i u školi organizacijom određenih zabava, odnosno okupljanja mladih u vremenu izvan škole, a opet u skladu sa zakonom o radnom vremenu bez alkohola. Organizirana je adekvatna edukacija za roditelje i učenike, pružena je podrška roditeljskim grupama, osigurano mjesto za njihove sastanke, za njihovo čvršće povezivanje. Organizirane su roditeljske šetnje kvartom kako bi pratili poštivanje dopuštenog vremena za izlaske, kako bi međusobno dijelili informacije. Poticano je ovo zajedništvo obitelji,
odnosno provođenje više vremena sa djecom uz dakle sve ove informacije koje su bile distribuirane putem letaka, brošura, magnetića. Sve ovo je pratila i jaka medijska kampanja i putem društvenih mreža i putem javnih medija i televizije, gdje su se zapravo svi poticali da provode što više vremena unutar obitelji i da obitelj nekako zajedno provodi vrijeme, odnosno s jedne strane da se jača ta protektivna uloga obitelji i roditelja na sazrijevanje i asertivnost i socijalno-emocionalne kompetencije djeteta. U 10 godina rezultati koje smo dobili, dakle vrijeme provedeno s roditeljima se udvostručilo, a možemo reći da je jednako toliko i pao trend korištenja alkohola kod učenika u dobi od 16 do 20 godina. Evo nekakva poruka za kraj, a ono što bi trebalo dakle shvatiti da bez volje svih dionika u sustavu, odnosno u državi, bez jake političke volje, bez djelovanja na promjeni svijesti, bez edukacije, bez zajedničkog pristupa i zdravstvenih službi i svih ostalih službi izvan sustava zdravstva nema učinkovite intervencije, a da je kod nas već 12,5 za poduzimanje učinkovite intervencije. Evo, ja zahvaljujem svima na pažnji. Hvala vam, profesorice, na zanimljivom i poučnom predavanju. Sada riječ prepuštamo profesoru Zoričiću. Profesore, izvolite. Dobar večer svim slušateljima. Evo, hvala na pozivu. Zadovoljstvo mi je danas povodom obilježavanja Svjetskog dana borbe protiv alkoholizma, ali ja ću reći da mi na današnji dan za nas ovdje u Zagrebu slavimo i nešto puno bitnije, a to je 57 godina od osnivanja prvog kluba liječenih alkoholičara u gradu Zagrebu. Kolegica Štimac je dala vam podatke epidemiološke koji su uvijek bitni u osmišljavanju strategija i kompariranju gdje smo jedni u odnosu na druge. I tu ste vidjeli otprilike da se pije puno, da se pije previše i da se pije više manje u svim okolnostima. Ovaj drugi dio što je kolegica govorila vezano za dokumente Svjetske zdravstvene organizacije, ja bih rekao da Svjetska zdravstvena organizacija često puta, baš koji na svim drugim područjima, donosi dokumente koji su najčešće pismo dobrih namjera, što bismo trebali raditi i koji su na globalnom nivou negdje na nivou preporuke. Međutim, različite smo kulture. Profesorica je lijepo rekla da se pije praktički u Europi, pije bijela rasa. Ne piju toliko žuta rasa, ne pije toliko crvena rasa, ne pije crna rasa. Znači, bitan je kod alkoholizma i taj sociokulturni moment gdje živimo. Pitanje, ja bih krenuo u moje predavanje malo da možda, pošto je kolegica se dotakla ovoga dijela koji je vezan uz fakte, uz brojke, da idemo malo sasvim drugačije. Krenut ću s onim šekspirovskim zapravo stavljenim u usta Hamleta, biti ili ne biti, pretvaramo to u piti ili ne piti. A ja bih rekao često puta za većinu ljudi koji su prešli Rubikon ovisnosti da je to piti ili biti. Kad dođete u poziciju da iz uobičajenog pijenja razvijete prekomjerno pijenje, a onda prijeđete Rubikon ovisnosti, za vas doslovce više nema one dileme ili apstinencija ili postupno, često puta i vrlo brzo propadanje i kraj. Alkohol se konzumira iz prvenstvenog razloga što je alkohol najstariji, najpotentniji, civilizaciji najdostupniji prirodni anksiolitik. On razgaljuje dušu, on opušta, on ne samo da je anksiolitik, on je ono što je bitnije, a to je ritual socijalnog okupljanja. Jako je bitno, sad jedan moj kolega Brezovec je branio nedavno doktorsku dizertaciju na pijenju u sjeverozapadnoj Hrvatskoj i koji je rekao koliko je zapravo alkohol u funkciji društvenog okupljanja, da bi se bilo društvenim i da bi se bilo dijelom jedne grupe gdje struktura, a to je društvo, država, kako hoćete, podupire pijenje, a s drugu stranu licemjerno optužuje alkoholičara. Praktički odgovornost prebacuje na pojedinca. Dobro je piti, ali nije dobro biti ovisnikom. Nažalost, to vam je ono zakon spojenih posuda. Što više pije, više će ih biti i ovisnicima. Ja bih možda rekao što je ono specifično za našu ovdje sredinu, za hrvatsku sredinu, za grad Zagreb, malo iz povijesti, vrlo kratko.
Tamo već negdje 20. godina ovog stoljeća prvi, svi će studenti znati, naš doajen, bard škole narodnog zdravlja Andrija Štampar je objavio narodnu čitanku o alkoholu, gdje je rekao s onih svojih aspekata. On je bio prvenstveno liječnik koji se bavio prosvjetljivanjem hrvatskog sela, u to doba čak i šire države, koji se bavio uspostavom higijene u selu, koji je rekao nije dobro piti, jer je primijetio na hrvatskom selu da veliki broj ljudi praktički zatupljuje kao posljedica pijenja. Više se radilo na preventivi, malo na kurativi, praktički sve do 50. godina. 50. godina u Zagrebu, i to kraj 50. profesor Hudolin, praktički vrativši se iz Londona i pokupivši iskustvo grupne terapije Joshua Birera, koji je radio sa Englezima, stradalnicima Drugog svjetskog rata, te terapijske zajednice Maxwella Jonesa, donosi iskustvo rada, znači grupne terapije, terapijske zajednice i iskustvo prvih AA grupa, koje je upoznao u Londonu, gdje je bio stipendista Hazelden fundacije na Tavistock institutu. Šta su značila ova 3 iskustva? Prvo, u radu s alkoholičarem bitna je grupa. Individualni rad tek u fazi uspostavljene apstinencije i stabilizirane apstinencije. Zašto? Zato što je grupa bolja, ne samo cost benefit, što za relativno kraće područje dobivate veće rezultate, već i zato što sustavom ogledanja kolektivno ne pijenju je jače od individualnog ne. I ja kroz pripadnost grupi razvijam kolektivno ne, imam odgovornost prema njima. I zato je se shvatilo već 70-80 godina da alkoholizam moramo liječiti kroz grupu. Drugo što smo shvatili, to je da alkoholičar, baš koji većina nas u ulozi pacijenata, voli regresiju koju nosi uvijek uloga pacijenta. Za gospodu studente, medicinare, buduće liječnike, volio bi sada spomenuti da je jako jedna dosta ovako problematična pozicija eksperta. Kad mi kažemo našim pacijentima slušajte me i bit će vam dobro, drugim riječima ja znam, vi ne znajte, slušajte. Toga je u današnje doba sve manje, negdje nazad 20-30 godina ili ranije dok smo mi studirali, dok nije bilo interneta i dok se nije moglo tako lagano doći do činjenica, praktički toga propitivanja nije bilo. Danas je to ipak teže. Šta je shvatio Maxwell Jones? Da alkoholičara morate staviti ne iz pozicije objekta vlastitog liječenja u poziciju subjekta. Da on mora participirati u liječenju i da mora participirati u liječenju ovih drugih koji su na liječenju uz njega. Alkoholičar svaki u fazi raspada, kad zaredaju fizičke, psihološke, socijalne komplikacije bolesti. Mi nemamo, ja imam 20 minuta, ovo što mi je rečeno, da bi o sveme tome večeras pričao, pa ću vam pokušati dati onu neku srž ili bit. Taj alkoholičar prvenstveno gubi osjećaj važnosti, vrijednosti, društvene pripadnosti, obiteljske. U konačnici u onome Burnsovom smislu ili Viktora Frankla s njegovom logoterapijom gubi bitan smisao života. Iz pozicije tog očajnika, gubitnika, mi mu kažemo ulaziš u klub liječenih alkoholičara i moje liječenje i liječenje svih nas u grupi ovisi i o tebi. Drugim riječima, taj alkoholičar dobiva smisao svoje apstinencije, smisao svoga liječenja i u konačnici smisao života. Zagrebačka alkohološka škola danas sa svojom tradicijom od evo 57 godina na današnji dan, jer naime 1.4. osnovan je bio ogledni klub liječenih alkoholičara u kliničkoj bolnici Sestre Milosrdnice, tada Mladen Stojanović, i to je model koji objedinjuje institucionalni i vaninstitucionalni dio tretmana. Institucionalni dio počinje kroz županijske bolnice, odnosno odjele psihijatrije ili psihijatrijske klinike, sukladno Minnesota modelu. Minnesota model vam je model koji se zove po američkoj saveznoj državi Minnesota iz 50. godina, opet Hazelden fundacija, koji je objedinio neke osnovne postavke u liječenju ovisnika. To je onaj čuveni njihov 4 week tretman koji traje 4 tjedna, mi kažemo najčešće ili mjesec dana, a koji objedinjava broj 1 da se pacijentom bavi multidisciplinarni tim, što je jako bitno. Drugo, da već za vrijeme liječenja, znači, pacijent mora biti uključen u grupu u kojoj će nastaviti svoje liječenje.
Diljem svijeta to su najčešće grupe anonimnih alkoholičara, AA grupe, kod nas su klubovi liječenih alkoholičara. To je iskustvo anonimnih alkoholičara. Ta priča va negdje iz 35. Akron, Ohio, Bill Wilson i Bob Smith koji su se sastali, jedan je bio burzovni mešetar, drugi je bio raspadnuti kirurg alkoholičar i ustanovili prvu AA grupu. U doba tadašnje Amerike, 30. godina, doba Roosevelta, općeg osiromašenja, pauperizacije, za alkoholičare nije bilo sredstava. Psihijatrija je u Americi biznis, kod nas je socijala. Znači, kod nas je lakše bilo praktički i osnovati grupe pod utjecajem, odnosno pod pomoću stručnog djelatnika. U Americi to je bilo nemoguće i zato su išli na samo organiziranje i na self-help grupe. Hudolin je za razliku od AA grupa uveo znači stručnog djelatnika i uveo je obiteljski pristup. Stručni djelatnik koji je donio kvalitetu u radu, a obiteljski pristup je u fokus tretmana sukladno teoriji sistema stavio cijeli sistem, u ovom slučaju obitelj, gdje je rekao da je alkoholičar samo nositelj simptoma, a ne i glavni uzročnik problema. Kaže se bolestan je sistem. Sistem je u ovom slučaju alkoholičarska obitelj. Bolesni su svi u okviru tog sistema, jer nema norma, narušene su interpersonalne komunikacije. Teorija sistema vam je bitna zbog ove cirkularne kauzalnosti, koja kaže nije problem u meni ili tebi, problem je u našoj komunikaciji. Na taj način puno lakše dobivate pacijente u grupu, praktički ne idemo na njihovu osobnost, već idemo na komunikaciju koja je u ovom trenutku problematična. Klubovi i ta zagrebačka naša alkohološka škola je prigrla ovu teoriju sistema razvijanu praktički još od von Barthelonfija koji je radio na području teoretske fizike, pa do ove škole iz Palo Alta koja je ranih 60. razvila sistemsku teoriju. Sistemska teorija može ići u nekoliko pravaca, ali ono osnovno što mi radimo ovdje u Zagrebu i što se radi praktički diljem svijeta je takozvana strukturalna teorija koja je razvijena od Salvatora Minučina, velikog Argentinca koji je bio radio u Baltimoru i New Yorku i koji je radio tada sa Portorikancima koji su imali djecu ovisnike o kokainu i koji je shvatio da u ovoj priči narušen je sistem, alkoholičar bježi na marginu obitelji uz jedan nepisani ugovor sa ženom i djecom, nemojte me previše špotati, a ja neću previše tražiti. Vratiti tog alkoholičara u centar obitelji, ulogu oca, ulogu supruga, dati mu odgovornost, bit je liječenja. Apstinencija sama po sebi nije svrha onoga što mi radimo s alkoholičarima. To je condicio sine qua non da bismo od njega dobili boljeg oca, boljeg supruga, boljeg građanina, boljeg eksperta, u konačnici i jednu duhovniju osobu. Znači on ima šansu da kroz svoju rehabilitaciju sve to postigne. Jasno vam je iz ovoga rečenoga da ta onda liječenje pa onda i rehabilitacija ne može biti kratka. Da bismo na neki način potaknuli sve ovo u čovjeku potrebno je vrijeme. Stoga smo mi, taj inicijalni dio programa koji ide kroz klinike traje otprilike mjesec, 2, 3, ovisi kako koja bolnica ima ugovor sa HZZO-om, tu bolje prolaze ove bolnice nižeg ranga koje je jeftiniji BO dan pa mogu duže držati pacijenta. Mi na klinici koja je praktički i referentni centar, nažalost možemo držati pacijenta svega danas 3 tjedna, praktički alkoholičara bi trebalo, ako želimo nešto pošteno napraviti, držati barem 3 mjeseca. Nakon toga stavljamo ga u klub liječenih alkoholičara. Klub liječenih alkoholičara vam je poluotvorena grupa, obiteljskog tipa, članovi su znači obitelji. Šta znači poluotvorena? Kad jedna obitelj izađe, druga ulazi, praktički 6 do 12 na rok od 3 godine. Jednom tjedno u večernjim satima kako bi ljudi mogli nakon posla dolaziti na terapiju. To je ono što mi znači sa našim ljudima radimo. Da bismo održali cijelu ovu priču potrebno je da uz rad klubova postoji jedno koordinativno tijelo. Ja bih rekao u sve ove klinike u Zagrebu nekako glavno tijelo, mislim na području alkohologije, barem zadnjih 15 godina bio je Hrvatski savez klubova liječenih alkoholičara, kooperativno tijelo koje je bitno da širi ovu ideju nepijenja i da pokušava senzibilizirati javnost, ovo što je kolegica prije mene govorila, za probleme nepijenja. Teško je dobiti ovu bitku, znate, svi mi ovdje, od nas vidim ima nas tu preko 160 danas sudionika ovdje, smo negdje na razini povremenih eksperimentatora, društvenih potrošača alkohola. Alkohol je dio naše kulture, hrvatska kultura je nazdravčarska kultura. Jedan stav koji bi bio prohibicionistički bi u startu bio osuđen na neuspjeh. Toga ga nikada nismo niti govorili. Mi kažemo
budi odgovoran ako si odlučio piti, nemoj piti previše i pi odgovorno, pi umjereno. Jer ako bismo išli s onom zabranom pijenja, to bi bio bumerang koji bi nam se razbio glavu. U ovaj dio priče sa pijenjem mladih neću ulaziti, to ostavljam kolegici iza sebe da o tome govori, da se ne preklapamo, ali ću možda iskoristiti jednu prigodu da kažem da je s alkoholom vezano puno drugoga komorbiditeta. Muškarci ulaze u koketiranje sa svijetom alkohola prvenstveno iz znatiželje i drugo kao inicijacija u vršnjačke skupine, da bi se bilo dio nečega. Žene imaju suprotni modus, uglavnom piju u svojim 40-im, kasnim 40-im, ranim 50-im, sindrom praznog gnijezda, napetosti, anksioznosti, sve ono što dolazi u tim godinama i potiče samo pijenje. Muškarci piju javno, žene piju poskrivečki. Ne treba moralizirati sutra kad budete radili u svojim ordinacijama, bez obzira bilo kao liječnici obiteljske medicine ili specijalisti nekih drugih grana, nikada moralizirati sa ovisnikom. To vam je kao da kažete čovjeku koji je hipertoničar da ima, ne znam, 5 do 10 kila više i da je to sam sebi nabio ili dijabetes ili hipertenziju. Tako vam i sa alkoholizmom. Ako želite pomoći, morate mu pristupiti sa punim poštovanjem i ponuditi razumijevanje i pomoć. To je jedini način da se nešto uspije na ovom području. I možda ono sada, evo za kraj ove moje današnje govorancije, da ne budem preopširan, iskoristit ću prigodu pa se obratiti svima vama kao medicinarima, možda sa jednim malim marketingom sutra, a to je: gospodo, ako želite jednog dana biti malo širi od uskoga zanata koji struka često puta nosi, nemojmo se zavaravati, medicina je visoko diferentno znanje, ali u nekim strukama ako radite samo jedan posao dnevno, ako ste dio očitavanja jednog aparata i ovo, nećete imati previše poticaja da budete, ne znam, u poziciji razvijanja šire kulture, načitanosti, drugim riječima svega onoga što čine intelektualci. Psihijatrija vam je šansa da to postanete, bolesti i ovisnosti također. Rad na ovom području nije zahvalan. Nije zahvalan zato što svugdje u medicini pacijent trči za doktorom tražeći pomoć i uvjeravajući doktora da je ozbiljno bolestan. Jedino mi u psihijatriji, pogotovo u bolestima ovisnosti, trčimo za pacijentom uvjeravajući ga da ima problem, a on ga negira. I to je ono zbog čega se izbjegava često rad u području psihijatrije, a pogotovo ovisnosti, jer eto nema te brze gratifikacije. Ona stiže, ali stiže kasno. Međutim, ako želite jednog dana biti u pravom smislu riječi ili imati priliku da budete intelektualci, znači da morate čitati, poznavati dijelom i filozofiju i sociologiju i psihologiju, onda je ovo područje koje je jako lijepo za rad i ja ga evo u ime sebe i svojih kolega najtoplije preporučam. Hvala vam svima na strpljenju i pažnju. Hvala vam, profesore, na izvrsnom predavanju. Webinar dalje nastavljamo s docenticom Zrnkom Kovačić-Petrović. Docentice, izvolite. Samo što vas trenutno ne čujemo. Evo ga, nadam se da je sada dobro. Idem sad, evo. Čujemo. Jedino što mi neće podijeliti sada je ekran. Kada stisnem ovaj drugi desni gumb, to mi je sada problem. Cijeli zaslon, no međutim... Što kaže, zašto ne želi? Ne, uopće mi ne nudi tu mogućnost cijeli zaslon, znači dijeljenje zaslona, doberite što želite dijeliti, nažalost se ništa, evo, mislim da sada je, da ste mi omogućili, sad je plavo, vjerujem da bi to trebalo biti to, sada vidimo, da, barem ja vidim. Nadam se da i ostali predavači. Ja mislim da je to mi je sada dopustilo, evo plavi gumbić, mislim da je to, evo ga, sad u redu. Evo ga,
Onda ću ja isto krenuti sa svojim izlaganjem. Dobro večer svima još jedanputa. Evo i hvala mladim kolegama na pozivu, na sudjelovanju na ovome webinaru. Uvijek se evo rado odazivam kada su u pitanju naši mladi kolege i studenti, naša zapravo budućnost. Evo, moram priznati, imala sam dva sjajna predavača prije sebe, profesoricu Štimac i profesora Zoričića, koji su nekako zapravo i otvorili kroz svoja izlaganja ovo o čemu ću ja danas govoriti vama. To nije zapravo sami alkoholizam, odnosno ovisnost o alkoholu, nego nekako ono što zapravo slijedi prije toga, a na neki način kod jednog dijela osoba, a to su mladi ljudi, mlade, dakle, vulnerabilne skupine, zapravo otvara se i put u ovaj zapravo teški i kompleksni poremećaj. Evo, profesor Zoričić je, dakle, prije mene otvorio ovo jedno sociokulturološko pitanje kada govorimo o alkoholizmu općenito, pa vam je potaknuo šekspirijanski piti ili ne biti. Ja bi to proširila sa našom ovom kulturom u kojem sada jesmo, odnosno nekulturom, dakle, pijenja alkohola. Vidjeli ste već i kroz ova izlaganja kako su zapravo i običaji pijenja čvrsto vezani uz kulturu u zajednici i jako teško se zapravo napuštaju, pa mislim da svima vama su dobro znani ovi nekakvi izrazi u našem narodu, kao što je idemo van izaći na piće, idemo popiti koju čašicu, idemo na čašicu razgovora i tako dalje. Koliko je to zapravo pijenje alkoholnih pića duboko ukorijenjeno u naše društvo. S druge strane, ova posebna vulnerabilna skupina o kojoj ja danas govorim su naši adolescenti, naši mladi, dakle, ljudi, i kada zapravo govorimo općenito o adolescenciji, odnosno o mladima, svakako se možemo složiti da zapravo predstavljaju jedan najburniji psihološki razvoj kod čovjeka. Jedno od najdinamičnijih, dakle, životnih razdoblja koje osoba prolazi. I jasno da u tom periodu mladi jesu skloni i nekakvim novim iskustvima, istraživanjima, spoznajama i tako dalje. No, međutim, s druge strane, mladi vrlo često ne prepoznaju rizik od različitih, dakle, rizičnih ponašanja, pa tako i prekomjerne, dakle, konzumacije alkohola o kojem danas govorimo, a svakako jedna rana uporaba alkoholnih pića, poglavito prekomjerne konzumacije alkoholnih pića, itekako zapravo stvara jednu podlogu, negativnu, dakle, podlogu za kasniji mogući razvitak ovisnosti o alkoholu u odrasloj dobi. Sad, kao što sam na početku, dakle, rekla, ne govorimo o ovisnosti o alkoholu, nego govorimo zapravo, kada govorimo o adolescentima i mladim ljudima, o prekomjernoj konzumaciji, odnosno prekomjernom pijenju alkohola u ovoj dobnoj skupini, a mislim da ćemo se svi složiti, čuli smo zapravo, nažalost, negativne, odnosno loše epidemiološke podatke za našu zemlju od profesora Štimac što se tiče, dakle, odrasle populacije, i svakako ono što je još isto tako kao jedan negativni, dakle, već dugogodišnji trend, da zapravo alkohol ne samo kod nas, nego i puno šire, je i najraširenije, ali i najdostupnije, dakle, sredstvo ovisnosti, i uglavnom prvo sredstvo ovisnosti s kojim, dakle, naši mladi zapravo i dolaze u kontakt, odnosno dolaze u doticaj. Iz ovoga nekako, ajmo tako reći, bazena, negde njih 10%, tako istraživanja govori i pokazuju, će u odrasloj dobi i zapravo postati alkoholičari, a što je zapravo ta granica, odnosno dobna granica, niža. Dakle, ranije započinje se sa prekomjernom konzumacijom alkohola i alkoholnih, dakle, pića. Kod tih osoba, dakle, postoji puno veći rizik i za brži razvoj ovisnosti
o alkoholu. Kada govorimo o alkoholizmu, i općenito dakle o bolestima ovisnosti, onda mi koji radimo u kliničkom dijelu nekako dobivamo, znači naravno već gotove, da tako kažemo, ovisnike, dugogodišnje, dakle na neki način ovisnike, i zapravo se vrlo često zaboravlja da poremećaj kao što je, odnosno bolesti ovisnosti, ne počinju, odnosno u većeg dijela osoba počinju upravo problemi kroz ovo nekako, dakle, najburnije, najdinamičnije adolescentno razdoblje. Iz razloga što upravo u ovome razdoblju mlade osobe započinju sa eksperimentiranjem, ne samo s alkoholom, nego i sa ostalim psihoaktivnim, dakle, tvarima, bilo da se radi o situacijskom, odnosno nekakvom rekreacijskom uzimanju psihoaktivne tvari, ili ono što vrlo često također bude posebice kod ove vulnerabilne skupine u smislu nekakve samomedikacije, odnosno samo liječenja zbog nekakvih emocionalnih poteškoća, zbog anksioznosti, nelagode, zbog problema sa spavanjem i tako dalje i tako dalje. Naravno, ovo što sam sad i zapravo spomenula i rekla, sve to kasnije vodi kod određenog broja osoba i kasnije u jednu razinu, dakle, štetne uporabe sredstva ovisnosti, odnosno alkohola, i kasnije zapravo do razvitka same ovisnosti, ali upravo problematika iz ovoga područja, iz ovoga zapravo teškoga područja, upravo počinje s ovim tu nasmijanim, dakle, i veselim adolescentima koje imamo ovdje. Također, danas se isto puno o tome govore i raspravlja, znači kada to mladi počinju, dakle, pit, što utječe na načine zapravo pijanja i konzumacije alkoholnih pića. Svakako, ovo što smo već i čuli, dakle, jedno i kulturološko i društveno okruženje svakako ima jedan od odlučujućih, dakle, čimbenika. Tu bi svakako stavila naglasak na rizično pijenje alkohola u ovoj dobnoj skupini, što se odnosi i na način ispijanja alkoholnih pića, na frekvenciju ispijanja alkoholnih pića i na količinu, dakle, popijenog, što obično i je i predstavlja, dakle, rizik među adolescentima i također predstavlja jedan veći rizik za razvitak mogućih štetnih posljedica. Već smo i čuli da upravo najveći udio problema vezanih uz prekomjernu konzumaciju, odnosno prekomjerno pijenje alkohola, upravo spada u ovoj dobnoj skupini između 18. i 25. godine života, a ono što mi vidimo i kroz nekakav, dakle, klinički udio, da nažalost raste i broj hospitalizacija zbog intoksikacija alkoholom, ali nažalost i drugim, dakle, psihoaktivnim tvarima, najčešće, dakle, paralelno. Kada promišljamo isto tako o ovome, dakle, problemu i o našim, dakle, mladima, našim, dakle, našoj jednoj vulnerabilnoj, dakle, skupini, uvijek nekako stavljamo taj naglasak, dakle, da, i to smo isto čuli, dakle, na zabranu konzumacije, točenja i ispijanja alkoholnih pića od 18. godine života. Pa ja bih to rekla ovako. Zakonski osobe, odnosno adolescenti, jesu punoljetni u našoj zemlji sa 18 godina, ali pitanje koliko su oni zapravo sa tih svojih 18 godina, pa i više, da na neki način kažemo i biološki i psihološki, dakle, punoljetni, jer znamo danas da se i kognitivni razvoj mladih nastavlja i kroz 20. godine života. To prije svega mislim na područje mozga kao što je prefrontalni, dakle, korteks, a upravo i taj prefrontalni korteks je dio našeg mozga koji omogućava i procjenu, dakle, raznih situacija kroz koje osoba prolazi, donošenje razumnih odluka, donošenje dobrih odluka, donošenje dobre zapravo prosudbe, a s druge strane itekako utječe i na kontrolu emocija, kontrolu, dakle, ponašanja, kontrolu nekakvih unutarnjih želja, pa svakako na neki način i predstavlja određeni, dakle, rizik, odnosno predstavlja jedan određenu, dakle, opasnost da zapravo dođe do loših odluka kod
mlade osobe u smislu eksperimentiranja sa različitim sredstvima ovisnosti, pa tako dakle i alkoholom, što onda naravno u konačnici može dovesti do teških ne samo kratkoročnih nego i dugoročnih posljedica. Ono pitanje zapravo zašto ih alkohol dakle privlači. Sad smo i rekli kroz ovaj nekakav biološki odgovor, dakle i želje za eksperimentiranjem, pa tako i sa sredstvima ovisnosti, uključujući i alkoholom. Globalno možemo reći da i očekivanja naših mladih, kada gledamo tu u jednom širome kontekstu, rekli smo i ovaj ključan naglasak na sociokulturološki kontekst, da zapravo očekivanja mladih od alkohola sa njihovog stajališta su zapravo pozitivne. Od nekakve potrebe da se bude primljen u grupu vršnjaka, uklapanje dakle u društvo, jedan zapravo dio inicijacije onog prijelaznog razdoblja i ulaska u svijet odraslih osoba, alkohol u smislu dakle samomedikacije i zapravo čitavog niza drugih razmišljanja koja nisu dakle ispravna, ali su, kad bi sad promatrali u ovom širome kontekstu, itekako zapravo razumljiva. Koje su to osobitosti pijenja, dakle, mladih? Niko ne ide iz nekakve, dakle, postavke da mu bude loše, da sebi, dakle, napravi nekakvu štetu, a kasnije uopće, dakle, da bi promišljao o dvije druge kategorije štetne uporabe, odnosno razvitka ovisnosti o alkoholu. Mladi piju da se opijaju. Rekli smo da i u rundama, recimo, koje piju, a to je osobitost ispijanja, dakle, velikih količina alkoholnih pića u nekakvom kratkom vremenskom roku, kombiniraju i različita alkoholna pića, ali kombiniraju, ono što sam već spomenula, i različita druge psihoaktivne, dakle, tvari i vrlo često ne prepoznaju, odnosno ne obaziru se na mogući nastanak različitih štetnih posljedica. Ovo je samo jedan, da tako kažem, obrazac pijenja, kako mladi piju. Po pitanju ovog ekscesivnog opijanja, znači, to bi bila definicija pijenja velikih količina alkohola, odnosno alkoholnih pića u jednoj prigodi. Sa nekakvom idejom, dakle, odnosno ciljem, ako tako hoćemo, što bržeg postizanja djelovanja alkohola. I to je onaj vid, dakle, ispijanja alkoholnih, dakle, pića, velikih količina alkoholnih pića, koji se dešava, ne znam, u parkovima, ispred sad jako popularnog nekih, dakle, ustanova, recimo u Zagrebu, i tako dalje, a ne razmatrajući i ne razmišljajući zapravo o svim štetnim posljedicama koje mogu zapravo iz toga izostati. I kada gledamo, rekli smo da zapravo raste broj intoksikacija i zapravo različitih komplikacija koje proizlaze iz intoksikacije, dakle, sa alkoholom, a vrlo često se zaboravlja da i jednokratno pijenje može dovesti do čitavog niza, dakle, problema. Kada govorimo o ovoj vulnerabilnoj skupini, onda to su svakako i različite, dakle, prometne nesreće, namjerna i nenamjerna ozljeđivanja, dakle, jedno autoagresivno ponašanje, baš kao i heteroagresivno, dakle, ponašanje, problemi sa školom, smanjeni akademski uspjeh, različiti zdravstveni tjelesni problemi, različite psihološke poteškoće i psihički problemi. Čuli ste od profesora Zoričića da jako veliki i udio kasnije odraslih osoba ima i komorbiditete, ne samo tjelesne, nego i psihičke, koji prate ovisnost, kasnije ovisnost o alkoholu. Svakako i neželjeni i neplanirani seksualni odnosi, neželjene trudnoće i tako dalje. Mislim da smo neke još i odgovore, kada promišljate, dakle, u širem kontekstu zašto mladi zapravo piju, dobili već i profesor Zoričić je na to jako lijepo, dakle, ukazao kroz ovaj kulturološki, dakle, aspekt, a onda kasnije i profesorica Štimac vezano uz ovaj javnozdravstveni aspekt, dakle, i lake dostupnosti, kako mladi lako mogu doći do alkoholnih pića, slabe edukacije, nedovoljne informiranosti o štetnosti alkohola, ali isto tako i ne samo poruke društva, što smo već čuli, nego zapravo i poruke same marketinške industrije, pa nažalost ove neke reklame kojima smo svakodnevno, dakle,
isto izloženi, ja bih rekla i na neki način, dakle, bombardirani i od strane marketinga i od strane, dakle, društva, dakle, ako je ovo nešto što reklamiraju mladi, zgodni, lijepi glumci, glumice, sportaši, jel, nema razloga da bi sad mladi mislili možda i razumjeli ovaj problem sa nekakve druge strane, a kamoli razmišljali o mogućim, dakle, štetnim posljedicama. Ono što bih ja još stavila kao naglasak su svakako i rizični čimbenici za kasniji mogući razvitak alkoholizma, odnosno ovisnosti o alkoholu. Rekla sam već negdje u uvodnom dijelu, dakle, predavanja da ovaj rani kontakt sa alkoholom, odnosno što niža dobna granica pijenja alkoholnih pića svakako predstavlja jedan dosta značajan rizični čimbenik. Alkoholizam u obitelji, problemi u ponašanju, apsolutno, ovaj društveno-kulturološki, dakle, aspekt, različiti stresni životni događaji svakako predstavljaju dosta značajne rizične čimbenike. I nekako ono što bi od ovih svih, dakle, čimbenika istavila važnost ne samo u razvitku samoga poremećaja, čuli ste da alkoholizam kasnije je obiteljski, dakle, poremećaj i koliko, dakle, ulogu ima obitelj kako u liječenju, pa tako ćemo reći i u nastanku alkoholizma, ali i također ovih problema prekomjerne, dakle, konzumacije alkohola. Naime, poglavito kod našim, dakle, obiteljima, u našim, dakle, zapadnjačkoj, dakle, sredini, nekakvo i središnje mjesto ove kulturalne navike ispijanja i konzumacije alkohola i alkoholnih pića je zapravo obitelj. I nije ne loše, dakle, reći da se radi o jednom transgeneracijskom problemu, transgeneracijskom, dakle, obiteljskom problemu gdje se prenose negativni, dakle, obrasci u svim aspektima, negativni obrasci ispijanja. Ono što je također jako važno, dakle, i reći je slaba komunikacija, unutar obitelji, odnosno unutar članova, dakle, obitelji, i ono s čime mi danas sve više, dakle, svjedočimo o rasapovih primarnih obitelji i zapravo patološkim nekakvim vezama i zapravo cjelokupne disfunkcionalnosti unutar, dakle, same obitelji. Profesorica Štimac vam je pokazala već neka, dakle, istraživanja. Ja ću evo samo ovdje spomenuti ukratko sljedeća 3-4 slajda. Veliko, inače, evropsko istraživanje o pušenju, pijenju alkohola i uzimanju droga. To je ovoga ESPAD u kojem naša Hrvatska sudjeluje od samog početka od 1995. godine i koje se zapravo provodi na učenicima između 15. i 16. godine života. Ja, nažalost, moram reći, ako pogledate, dakle, podatke isto i ovdje za našu zemlju, evo, mi smo, Hrvatska ovdje označena sa crvenom bojom, dakle, a ostale evropske zemlje, tu je uključeno preko 35 evropskih zemalja, plavom bojom. Negdje od 2007. godine pa nadalje mi smo zapravo stalno iznad evropskog prosjeka po pitanju pijenja alkohola tijekom života, dakle, kod naših učenika, odnosno kod naših veoma mladih, dakle, ljudi. Evo sljedeći, dakle, podatak, dakle, naši 15-godišnjaci, njih preko 90% su tijekom života pili barem jedanput, dakle, alkohol, odnosno alkoholna pića, preko 83% unutar 12-mjesečnog razdoblja. Rekla sam već da je jako važan ovaj rizični čimbenik, dakle, za nastanak kasnije ovisnosti o alkoholu i dob prvoga, dakle, opijanja, ovog prvoga kontakta sa alkoholom. Ako pogledate, njih otprilike 14% je imalo taj kontakt i svoje prvo pijanstvo iskusilo ispod 13. godine života, a skoro 40% njih u 14. odnosno godini života ili nešto više. I što se tiče onoga obrasca pijenja kojega sam spomenula, dakle, ekscesivnog opijanja, moram reći da, evo, kada pogledate ovaj desni dio, znači, slajde, kada bi izračunali sva tri ovoga stupca, dakle, negdje preko
odnosno 58% mladih pije po ovome tipu i evo i u odnosu na ostale evropske zemlje moram reći da bez obzira što većina evropskih zemalja dakle stagnira po ovome tipu, kod nas je to ekscesivno opijanje u jednom blagom, kontinuiranom blagome porastu. Rekli smo da već povećava se velika šansa, velika vjerojatnost i to do 4 puta za razvitak ovisnosti o alkoholu ukoliko se pije prije 14. godine života i naravno tu je puno veća šansa za sudjelovanje u različitim nesrećama, prvenstveno u prometu, ali zapravo veća vjerojatnost za različite ozljede. Ovo su samo neka od rizičnih ponašanja koje naši mladi učenici su doživjeli pod utjecajem alkohola. Kao što možete vidjeti, tu su najčešće nekakve štete, odnosno gubici predmeta, tučnjave, nesreće, problemi sa policijom, spolni odnos bez zaštite i tako dalje. Pitanje je ono koje nas sve negdje zapravo muči, a sjetite se onih adolescenata i ono što sam rekla, kada ta zapravo priča negdje počime i uzima mah, kako govoriti i što se moramo intervenirati na neki način i izdvojiti ovaj problem koji doista u našem društvu imamo, ako smo tako zapravo i tolerantni na pijenje općenito u društvu, a s druge strane jako osuđujući na osobu koja je alkoholičar i osuđujući zapravo za njegovu obitelj. Ja bih ovdje nekako i završila sa dvije poruke. Mislim da danas sve više obitelji komunicira na ovaj način, fizički su zajedno, zapravo psihički su toliko jedni od drugih udaljeni. U prevenciji ovoga problema svakako bih osim na društvo stavila i poentirala, možda stavila na prvo mjesto, naglasak na odnosima unutar obitelji, poglavito na odnosu između roditelja i djeteta. Adekvatna komunikacija, naučiti slušati, naučiti se razgovarati, kao roditelj biti dosljedan, postaviti granice i biti tu za svoje dijete je svakako jedan od preventivnih lijekova i sam lijek za ovisnost. A s druge strane, završit ću svoje izlaganje sa jednim, razmišljanjem možda kod mlađih ljudi, odnosno nerazmišljanjem kada se razmišlja o štetnim posljedicama, kako zapravo čovjek svoju prvu polovicu života provede gubeći svoje zdravlje, a na kraju drugu polovicu svog života pokušavajući ga vratiti nazad. Evo, ja se zahvaljujem na vašoj pažnji. Hvala vam, docentice, na izvrsnom i vrlo zanimljivom predavanju. Webinar ćemo završiti s predsjednikom kluba liječenih alkoholičara Centra Koprivnica, gospodinom Alanom Dedijem. Gospodine Dedi, mi vas čujemo, jedino vas ne vidimo. Halo. Čujemo vas. Da. Čujemo vas, samo što vas ne vidimo. Ako želite, možete upaliti kameru. To vam je ovaj prvi. Jesam, da. Pokušavam, ali neka izbacuje me. Sad u redu nije? Ja još uvijek ne vidim. Da, kamera mi je upalena, a ne znam. Možda da probate još jednom izaći pa ponovno se priključiti. Da, ja vas vidim, a samo sekundu. Evo ga, vidimo vas.
sad smo vas na trenutak vidjeli. Evo. U redu sad. Sada vas opet ne vidimo. Ako možete sad, mislim da bi sad trebalo raditi, da sad stisnete na skroz. Ja mislim da je u redu. Ok. Može. Gospodine Dedi, izvolite. Evo, dobro večer svima. Ja vas pozdravljam iz Koprivnice. Ja sam Alen Dedi, liječeni sam ovisnik od alkohola. Apstiniram 19 godina. Bez recidiva. Na liječenju sam završio dosta mlad, sa 29 godina. Počeo sam piti sa nekih 17 godina kao umjereno i do nekih 25 godina sam konzumirao pod kontrolom, koliko se moglo pod kontrolom. Nakon toga je to postalo učestalo. Konzumirao sam najviše pivo i vino, ali eto, s 29 godina doživio sam zdravstvene probleme, dobio sam epinapad i završio na liječenju. Nakon toga, evo, apstiniram 19 godina, bez recidiva jednoga. Zadnjih 6 godina sam predsjednik kluba Centar Koprivnica. Klub polazim redovito i aktivan sam dosta. Dopredsjednik sam Hrvatskog saveza. Pa mislim da je klub vodilja i klub je jedan oslonac svakom apstinentu i bez kluba bi bilo teško apstinirati, jer sam dolazak u klub vas čini sigurnim. Tu je grupa ljudi koja vas razumije i koja je imala isto problema koji vi pijenjem. Naš klub njeguje i ima dvije grupe, ima neke 50 članova apstinenata plus obitelj, jer njegujemo obiteljsku terapiju, jer je obitelj jako važna karika u samoj apstinenciji. Sam apstinent, znači, treba jedno određeno vrijeme da bi shvatio opće da on ima problema s alkoholom i trebamo jedno određeno vrijeme od nekih 6 mjeseci do godinu dana da se strijeznik i da dođe na neki nivo, rekli bi, razumijevanja i shvaćanja svojeg problema. Kad on shvati da je imao problem s alkoholom, mislim da stvari postaju puno jasnije i lakše za samu apstinenciju. Klub bi trebalo polaziti od 3 do 5 godina, kako je profesor Zoričić rekao, ali evo, ima slučajeva u našem klubu gdje se ljudi zadržavaju i 47 godina, pa ne mreju bez kluba. Jedanput kad steknete naviku dolaženja i jednostavno ljudi ne mogu prestati dolaziti klub. Tu se stvori društvo, povezanost i odgovornost prema drugim članovima. Nije samo apstinencija, nego smatrate se odgovornim prema grupi. Tako da uz sam klub je daleko lakše apstinencija, jer mi znamo da ne moramo menjati okolinu, nego moramo krenuti od sebe da bi se promijenili i da počeli normalno funkcionirati i preuzeti svoje obaveze spram obitelji, spram društva i same zajednice.
Evo da velim, naš klub Centar je 52 godine. Imamo 4 stručna djelatnika u klubu. Tako da dosta surađujemo sa mladima, s medicinskom školom Koprivnica, gdje nam dolaze na sastanke po grupama da se kao mladi vide kako uopće funkcionira klub. Mi smo klub, u biti ja kao predsjednik toga kluba sam pokušao klub otvoriti prema javnosti, tako da imamo dosta aktivnosti spram vanjskim ljudima koji nemaju doticaj uopće s klubom, problema sa alkoholom i nisu ni imali, ali su s nama na druženju, na putovanjima, s nama odrade zadatke koje imamo i osjećaju se jako dobro u našem okruženju. Šta reći još o samoj apstinenciji? Pa evo, moja apstinencija se ja sam imao nekakav, kako bi rekao, ako čovjek ima cilj i put se pronađe. Ja sam si stavil, evo ono, znate, kad krenemo kad dođe neko klub pa veli ja sam došao dobrovoljno, ja ne vjerujem da je ikad došao u klub na liječenje dobrovoljno, evo, i to se stojim iza toga, jer svi mi smatramo da mi nemamo problema s alkoholom, da svi oko nas imaju problema, tako dugo dok nismo došli pred zid, pred gotov čin. I da li, evo, ja sam osobno radi zdravstvenih problema, neko radi obiteljskih problema, neko sudskih, ali svi s nekim razlogom smo tu. Ja sam si sebi stavil onda, kad sam došao, kad sam već moral dojiti, jer prvi 6 mjeseci, kako sam bil rekao, ili godinu dana jednostavno ne shvaćate uopće zašto morate tu dolaziti. Kad sam se streznil i kad sam počeo shvaćati neke stvari, da sam stvarno imao problema i da mi je puno boletak u apstinenciji, onda sam si zadal rok, godinu dana. Kad je prošlo ta godina dana, onda sam si zadal 5 godina. I tako sam se vodil kroz svoju apstinenciju. I dan danas se tako vodim, evo, da sad sam si neki rok zadal, ne znam, dok se budu moje kćerke udavale i tako, eto, non stop nekakav cilj da vas to drži, mada stvarno nemam nikakvih problema i kaj se tiče apstinencije, ali evo, čovjek mora imati cilj. Vodilja još mi bila, ne znam, imam 3 cure, 26-25 godina, pa sam si mislio zašto se bi moja djeca mene trebala sramiti radi alkohola. Tako da, eto, to su bili moji ciljevi i moji motivi za apstinenciju. I dan danas kad osjećam da mogu doprinijeti svojom apstinencijom zajednici, nekome drugome da sam pomogao, da je ostalo u apstinenciji, kad vam kroz klub prođe, ne znam, 10-12 novih familija kroz godinu, pa vam tu ostane 4-5 zdravih obitelji, onda vas to drži i stvara poticaj za daljnji rad i za daljnju borbu u samoj borbi protiv alkoholizma. Mi redovno sudjelujemo u javnosti sa propagandnim materijalom povodom Uskrsa, povodom Božića. Evo, danas su dani klubova, da javnost upozorimo i upoznamo da postojimo, da se radi na prevenciji i da se imaju kud obratiti. Tako da aktivni smo po tim pitanjima.
ne znam kaj još bi moglo se nadovezati na svoju apstinenciju. Ne znam, ako imate možda kakvih pitanja ili... Halo. Gospodine Dedi, puno vam hvala na izlaganju. Za sada nema pitanja. Ima pitanje jedino vezano uz Cage upitnik. Koliko je Cage upitnik pouzdan i imaju li sva pitanja jednaku težinu? Ako mogu ja, ili ne znam kome je usmjereno pitanje, Cage upitnik je dosta pouzdan i on je na nivou prvenstveno informacijono onoga screeninga, kad praktički ako su kaže 2 od 4 pozitivna da idemo dalje uz razradu. Budimo realni negdje, znate ako idete ono čisto akademski ili ako idemo na nivou ono što se često puta predaje studentima, onda kaže da bi dijagnosticirali problem alkoholizma, onda morate proći različite upitnike. Cage je jedan od njih, Cage je taj prvi screening i on je možda zato i najvažniji. Postoji tu još nekoliko upitnika, ali budimo realni, negdje većina nas kliničara praktički ono što je nezamjenjivo su 2 izvora. Prvo je sam pacijent koji vam kaže jako malo, jer ovo što rekao gospodin Dedi, on sakriva, ali ono najvrijedniji podaci su koji dolaze iz hetero okruženja njegovoga, najčešće od supruge ili djeteta ili pak sa radnog mjesta, gdje po onome sistemu stereo zvuka doznamo pravu istinu. Tako da ovaj klinički dojam je nezamjenjiv, tu nam pomažu i dijagnostika koja je vezana uz oštećenja, najčešće transaminaza, AST, ALT, gamma, GT, gdje suočavamo pacijenta sa posljedicama njegovog pijenja i bez ovoga, znači klinički na prvom mjestu, a onda sve ostalo. Hvala profesore. Evo imamo još jedno pitanje za gospodina Dedija. Gospodine Dedi, što biste vi željeli poručiti alkoholičarima koji bi možda ovo mogli čuti? Pa, da nije sramota krenut na liječenje, nek je sramota ostati u takvom stanju kakvom su sada. Nije sramota zatražiti pomoć. Tu su klubovi, tu su stvarno imamo dobre stručnjake kad se tiče alkoholizma. Pomoć, mada je to najteži prvi korak samom alkoholičaru priznati da je alkoholičar i da ima problema sa alkoholizmom. Zato mi na klubovima, kad se predstavljamo, kad smo na klubovima, mi uvijek kažemo ja sam liječeni ovisnik o alkoholom s razlogom da nas to podsjeća svaki put da smo imali problema i da tu pripadamo. Jer kad se još tiče, kad sam htio reći, jedanput liječeni alkoholičar nikad više ne može biti umjereni potrošač. Znači, apstinencija bi trebala biti trajna. Hvala vam. Imamo još jedno pitanje za vas. Što vam je najviše pomoglo u borbi protiv alkohola? Obitelj, klub ili možda terapija? Pa, mislim da mi je obitelj. Obitelj mi je najviše pomogla. Tu je bila supruga koja je u biti, ona je bila i začetnik ideje za samo liječenje. Onda djeca i dale klub definitivno. Bez kluba ne bi, mislim da mi nije klub pomogao, ne bi se zadržao 19 godina u klubu i evo dva puta tjedno odlazim na klub i ne samo na klub, sve druge aktivnosti koje sprovodimo u klubu i čime se bavimo. Tako da definitivno obitelj, ona je podrška u prvoj godini najbitnija. Evo, supruga je, ja nisam jedno vrijeme išao nakon nekih 6-7 godina, ne da nisam išao, nisam bio redovito svaki tjedan, ali sam mjesečno bil 1-2 kako mi se da išlo, ali je bila ona ta koja je odlazila na sastanke i koja je
koja je to pratila, tako da uvijek je bil kontakt kluba i uvijek je kontakt s drugim članovima. Znači tu se zna di je ko, kak je, ako ga nema 2 puta pa idemo ga nazvati, idemo u patronaže da vidimo kaj se s njim događa, da ne bi zaglibili. Tako da vodimo brigu o onim ljudima koji ne dolaze redovito i tako. Ali obitelj je definitivno najvažnija koja drži taj početak, jer stvarno je početak daleko najteži. Prva godina dana je za abstinirati najteža. Hvala vam. Hvala vam, gospodine Dedi, zaista puno hvala što ste s nama podijelili sve što ste prošli. Još, evo imam ja jedno pitanje. Koji bi bio vaš savjet za buduće liječnike? Što vam je najbitnije kod pristupa samog liječnika? Pa mislim da liječnik, dosta liječnika opće prakse, mislim da, ne bi se sad htio krivo izraziti, ali zanemariva alkoholizam. Znači, evo ja znam x slučajeva, pa znam po sebi sam isto, možda sam s nekim banalnim stvarima odlazil kod doktorice, sad da dobiš bolovanje ovako, a u biti je možda bil problem alkoholizam. Smatram da i drugi liječnici bi trebali upozoriti, gle, imate problema s alkoholom, trebali bi krenuti na liječenje, trebali bi zatražiti pomoć, jer uzrok je svega možda, ne baš svega, ali puno stvari alkoholizam, a bile i doktor Zoričić rekao, znači kod vađenja krvi pa vidi se koliko je gama, koliko konzumira i sve, tako da mislim da bi se trebalo puno prije krenuti s tim. Puno vam hvala na odgovoru. Za sada nema više pitanja. Ja bih se htjela zahvaliti još jednom svim predavačima na edukaciji, te što ste izdvojili svoje privatno vrijeme uz silne obaveze radne koje imate. Također hvala svim sudionicima što su sudjelovali i hvala svim koji su postavljali pitanja. Ja vam želim svima ugodnu večer. Nadam se da se vidimo na ostalim webinarima. I to bi bilo to za današnji webinar. Lijep pozdrav svima. Hvala. Hvala vama, lijepi pozdrav. Hvala, doviđenja. Sretan Uskrs svima. Hvala. Hvala. Pozdrav. Doviđenja.